Pozdrav svima. Tokom 11. mjeseca imam neku vrst turneje s predavanjem pod nazivom Kvantna čuda svijesti. Tema predavanja vezana je uz moju knjigu Šesto stanje svijesti koja se pojavila ovog proljeća, ali i uz njenu nadopunu, jednu novu knjigu koja izlazi za par dana s naslovom Što je svijest? Ispričat ću vam dio svoje osobne priče o tome kako sam izišao iz obične stvarnosti i ušao u onu punu čuda i čarolije. Govorit ćemo o tome što je svijest i zašto je potrebno promijeniti spoznajnu paradigmu, a također ćemo govoriti o strukturi stvarnosti, o nečemu što su drevni indici zvali smriti, šruti i išta devata. Dakle, Radi se o kombinaciji nečeg osobnog, drevnog i supermodernog u obliku kvantne fizike. S praktične strane imat ćete prilike iskusiti jedno od najnovijih NLF čitanja. To je jednostavna i lako primjenjiva meditativna metoda čija je svrha iskustvo decentraliziranog stanja svijesti. Posebno mi je drago što sam nakon duljeg vremena ponovo u Hrvatskoj u Zagrebu, dakle predavanje je u srijedu 15. 11. u 18:30, a u Ljubljani u utorak 21. 11. u 18 sati. Dobrodošli.